Umjetnici su sustvaratelji svijeta. Kako je teško biti sam. Biti ili ne biti. Kako je teško biti sam. To je pitanje. I biti star. Glazba je jedan dar s neba. A biti mlad. Kulturogram. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Ja sam Katarina Varenica. U današnjem kulturogramu govorimo o knjizi Kosinjska tiskara, povijesna, informacijska i kartografska studija doktora znanosti Ivana Mancea, koji je gost današnjega kulturograma, a uz njega tu je i recenzent knjige profesor doktor znanosti Daniel Patafta. Gospodo, dobrodošli na HKR. Hvala lijepo. Hvala lijepo, hvala vam na pozivu i strašno mi je osobno drago što smo dobili prigodu evo razgovarati danas u vašoj emisiji. O emisiji razgovaramo uoči zagrebačkog predstavljanja koje će se održati u petak u 18 sati u Hrvatskom novinarskom društvu, a knjiga Kosinjska tiskara na 750 stranica donosi najnovije povijesne elemente i saznanja o Kosinju u Lici kao najizglednijem mjestu tiskanja naše prve tiskane knjige Misala po zakonu Rimskog dvora iz 1483. ali i nekih naših drugih inkunabola, o čemu će, vjerujem, u emisiji biti riječi u nastavku. Gospodine Mance, vi ste stručnjak za poslovnu sigurnost, bavite se informacijskim znanostima, ali istražujete i kosinjsku povijest. Oni koji se nisu uže bavili pitanjima jezične, filološke kulture, Kosinj vjerojatno prepoznaju iz medijskih napisa, posebice posljednjih nekoliko godina, znaju da je riječ o mjestu u Lici koje se treba potopiti akumulacijskim jezerom. Vjerojatno su čitali o onim ekshumacijama koje nisu bile napravljene onako kako treba, znaju o poplavama koje pogode taj kraj. Mi koji smo se u školovanju susretali možda malo detaljnije s prvotiskom, učili smo da je taj biser hrvatske kulture najizglednije tiskan u Veneciji, Roču, Izoli ili nekim drugim mjestima. Pa evo, vi ste dugo, dugo istraživali ovu temu, ali za početak nam recite kako je uopće došlo do toga da se bavite prvotiskom, jer kao što rekoh, stručnjak ste za poslovnu sigurnost, pa onda i za informacijske znanosti i sad odjedanput evo vas s prvotiskom. Da, kako to u životu obično biva, ili nekakvom božjom providnošću ili slučajnošću se jednostavno neke stvari dogode. Ja sam kao klinac obožavao informatiku i želio se educirati i obrazovati u informatici svakako u svom životu, i to sam uspio stvariti tek nakon tog stručnog studija sigurnosti, upisavši onaj predbolonjski, poslijediplomski, punokrvni magisterij znanosti u području informatičkih znanosti na Fakultetu organizacije informatike u Varaždinu. Tamo je bio jedan, uvijek spominjem, cijenjeni profesor koji danas više nije među nama, Miroslav Žugaj, koji je bio predavao uvod u znanstveni istraživački rad. I kod njega je trebalo obraditi neku temu, metodološki pristup nekoj temi i tako dalje. Ja sam odabrao Zvonimira Kulundžića, čovjeka književnika koji je prvi izašao sa temom o Kosinju, i njegovu knjigu, jednu knjiga vezanu. Kako ste baš njega odabrali? Nije baš nešto bio popularan u javnosti? Nije bio popularan, ali kako sam ja porijeklom Kosinjan po ocu pokojnome, pa smo mi, ja sa svoja djetinstva i ljeta nisam provodio na moru, nego mene su čače i mama vodili u Kosinj. Pa eto, tako mi je baka prilikom jednog odlaska na misu 83. kupila knjigu Zvonimira Kulundžića koja je tamo bila u crku stajala u prodaji. I ta knjiga je čekala moje neke adolescentske dane ili starije, i kad sam ja počeo malo to proučavati i čitati, i tako sam došao i do tog poslijediplomskog studija. To je i predložio. Slučajnost kad to se Bog našali. To je ta slučajnost. I ja nisam mogao znati, ovom još jedna slučajnost, da je gospodin Žugaj, profesor, rođeni Osjećanin, kao i Zvonimir Kulundžić, i da su se oni osobno čak poznavali. Čovjek je bio oduševljen tom mojom temom i obradom i dao mi je peticu vjerojatno u povijesti Fakulteta organizacije informatike. Nikad kod njega niko nije dobio pet osim mene. I on mi je preporučio da se nastavim baviti time, da je to jako dobro, jako važno. I tako sam ja krenuo laički u to 2007. da bi 2013. izdao prvu knjigu Kosinje izvorište hrvatske tiskane riječi. Sve ostalo je povijest. Sve ostalo je povijest. Profesore Patafta, ovo je jedno veliko znanstveno istraživanje. Vi ste bili recenzent, odnosno mentor
doktorata, a sada ste recenzent ove knjige. Možemo li malo o nekoj znanstvenoj metodologiji, kako je ova knjiga uopće napravljena i na koje načine ona dokazuje da je Kosinj mjesto tiskanja prvotiska? Pa dobro, evo, što se tiče same teme Kosinjske tiskare, dakle, evo, ja sami ste spomenuli, navodilo se više mjesta, navodilo se više mogućnosti, možda više iza 90. se počeo ubacivati Kosinj kao moguće mjesto, ali postoji problem metodologije. Dakle, uz onu klasičnu koja nikad nije dokinuta, jer metodologiju povijesnih znanosti, dakle pozitivnim hodom istraživati neke izvore, mi ne možemo uvijek doći do konkretnih rezultata, ili nam fali materijala, ili nam fali još moguće nekakvih interdisciplinarnog pristupa koji nam može više i bolje i kvalitetnije osvijetliti neku problematiku. Tako da razvojem i informacijskih znanosti, dakle informatičkih znanosti konkretno, mi dobivamo bolji uvid. Znači, taj interdisciplinarni pristup se u zadnje vrijeme, to je u zadnjim desetljećima, pokazuje kao nešto što je nužno, jer nam daje širi uvid i bolje nam otvara, možemo reći, postavljene hipoteze. Dakle, kad ja studentima govorim, kad nešto istražuju, nečim se bave, uvijek im kažem, nemojte nikad staviti točku i reći, mi smo sve rekli. Ne. Uvijek ostavite tri točke, jer postoji mogućnost nove metode, novog pristupa, koji će možda nešto proširiti, može nešto i pobiti. Dakle, mi imamo jednu dinamiku razvoja povijesnih znanosti. Postoji ona nepobitna faktografija, ali postoji nam uvijek otvorena pitanja. Sad neka mogu biti ideološki opterećena, to i sami vidite, možda više ova novija povijest, ali začudili bi se koliko je i starija povijest. I nekako ono što je vezano uz kulturu i identitet koji formira jedan narod, može biti ideološki opterećeno, kao recimo čak i ovo pitanje, ali s druge strane, kad mi imamo sad mogućnost korištenja novih metoda, a ne zanemarujući ono što je ključna, bazična, dakle tu se radi o historiografskom istraživanju koje mora koristiti nužno metode historiografije koje je kolega i koristio, ali da bi došli do konkretnih rezultata i pokazali da to mjesto ne samo što može biti nego i jest, onda moramo koristiti neke metode gdje smo, evo, upravo te informatičke metode pokazale se kao jako dobre, jer otkrićem i korištenje tih metoda došli smo do nekog zaključka gdje više sad ne može se govoriti o mogućnosti, nego možemo reći da, jest. Može se pojaviti nešto novo, pa može baciti neko novo svjetlo, otvoriti neku novu raspravu. Dakle, ali u svakom slučaju, ako se ispravno metodološki pristupa, ako se i koriste interdisciplinarni pristupi, mi možemo doći danas do fantastičnih rezultata, a ti rezultati su itekako važni za osobito teme ovakve vrste, jer to je vezano uz identitet jednog naroda. E, drago mi je da ste spomenuli identitet. Taj naš prvotisak iz 1483. sada mi imamo i Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva 22. veljače i nekako polako si tek sad možda u 21. stoljeću osvješćujemo važnost toga. Jesmo li mi kao nacija uopće svjesni značenja jedne takve knjige koja se u to vrijeme pojavila i znamo li mi kao Hrvati dovoljno o našem prvotisku i što je, koliko je on zapravo značajan i kulturološki, pa u tom trenutku o vjerskom nećemo ni govoriti, znamo da smo mi jedini glagoljali na svome jeziku. Tako je. Pa ovako, mislim da su pitanja koja su važna za identitet jednog naroda krucijalna pitanja. O njima se treba govoriti u školama, na tribinama. Ja ne znam, kad gledam malo sad i ove nove reforme, sve se nekako ide pojednostaviti, ali ako vi ne znate neke svoje temelje, neku bazu, neka izvorišta, što formira vaš identitet, unutar čega se formiralo, mi kad gledamo hrvatska pismenost, se formira stoljećima u krugu katoličke crkve. I latinska, i glagoljska, znači ona hrvatska trojezična tropismenost, to je uglavnom formirano unutar kruga katoličke crkve. Naravno, koristilo se izvan toga, ali prve podatke o našem identitetu, o tome tko jesmo, o našim vladarima, narodnoj dinastiji, pa evo, početke tiskarstva i pismenosti, mi vezujemo uz institucije katoličke crkve. Znači, da je katolička crkva, naravno i u kasnim stoljećima ćemo vidjeti, bitno obilježje našeg identiteta, da se unutar njega formira, ali tako da nekako imam osjećaj da se u javnosti taj prostor koji se tiče identiteta i kulture koja oblikuje identitet gura na margine, a sve više dobivamo nekakve alternativne oblike koji ne formiraju čovjeku svijest o pripadnosti. A jezik je i religija, osobito na našem prostoru i u našem narodu, su dva bitna čimbenika koji su formirali nas u ovo što jesmo i tko jesmo.
Gospodine Mance, 16 godina svoga života uložili ste u ovo istraživanje koje je na kraju rezultiralo doktoratom i ovom knjigom. Pa evo, koje su to nove spoznaje koje ćemo u ovoj knjizi pronaći? Kako ste došli do njih da je upravo u Kosinju tiskan misal po zakonu Rimskog dvora, za koji smo evo čuli iz odgovora profesora Patafte koliko je zapravo važan za cjelokupnu našu kulturu i identitet? Da, vi ste spomenuli, ja ću samo se nadovezati pola rečenice, danas imamo 8 aktualnih teza. Roč u Istri, Izola u Istri, Istra općenito, Modruš, Senj, Rim, Venecija i Kosinj. Znači još neko jednostavno treba predložiti možda u Kanadi ili na Marsu ili na Sjevernom polu da je dotisnuta naša prva tiskana knjiga pa bismo onda imali kompletnu priču. Nemojte misliti da je to slučajno. Upravo vezano uz vaše prethodno pitanje profesoru Patafti, jesmo li dovoljno svjesni? Nismo, jer se neke teme, pa čak i ove srednjovjekovne, zamučuju i radi se za prosječnog čitatelja problem uopće shvatiti gdje smo i što smo, da bi se taj hrvatski identitet gurao na margine. A sad vezano uz vaše pitanje konkretno, cijeli je niz, ova knjiga obrađuje kompletnu kosinjsku povijest, cijeli je niz tu novih saznanja koje donosi, recimo Kosinju se osporavala njegova glagoljaška tradicija. Kroz ovo istraživanje utvrđen je jedan novi rukopisni misal kojem se daje prijedlog naziva Kosinski rukopisni misal iz 14. stoljeća, koji je 1374. kupljen u Kosinj. Taj fragment tog glagoljskog misala pronađen je u Sloveniji u župi pod Brezije, pronašao ga je slovenski stručnjak Janez Zor 1982. godine. Kompletna naša literatura, pa i slovenski stručnjak koji ne možemo zamjeriti jer hrvatsku povijest naravno se nije bavio, taj fragment je nazivala fragment ispod Breza. Nekakav slovenski glagoljski fragment koji eto ne znamo kako završio u Sloveniji. Unutra je jedan zapis koji se kroz ovo istraživanje popunio u prazninama oštećenima koje se nalaze u tim oštećenjima u stvari. I ispalo je da zapis govori isključivo i ekskluzivno o kosinskim plemenitim ljudima, o gradu Kosinju, o kosinskim srednjovjekovnim selima i o cijeloj toj događaju kada je taj rukopisni misal 109 godina prije pretpostavljenog rada prve tiskare u Kosinju kupljen u Kosinj za misne i glagoljske potrebe iz ekskluzivno Kosinja. Imamo dalje zbornik Tomaša Petrinića sa Bana Dvora. Ban Dvor je kosinski zaselak. To je stolica prvih hrvatskih banova. O Banu Dvoru bi mogli jednu emisiju napraviti samo i o njemu pričati koliko ima podataka. To je danas neistraženi arheološki lokalitet koji naprosto vapi za time da ga se arheološki istraži jer krije možda tragove o doseljenju Hrvata na ove prostore pa na ovamo. Svećenik Tomaš Petrinić prepisivao je glagoljicom jedan zbornik 1503. stolujući na Banu Dvoru. On za sebe govori da je iz Bana Dvora. To je kosinski svećenik, to je kosinski zbornik Tomaša Petrinića. I tako imamo cijeli niz još drugih glagoljskih fragmenata i ostataka koji pozicioniraju taj Kosinj kao glagoljski kraj najstariji Lici. Zašto je onda bilo tako teško povjerovati da bi se jedna takva knjiga mogla tiskati u Kosinju? A recimo to nije bilo kao moguće zbog slova, zbog, često se ta Venecija upravo spominjala zbog te kvalitete i naručenih slova. Zašto Kosinj ne, a neko drugo mjesto u Istri da? Stvar je vrlo jednostavna. Zvonimir Kolundžić kad je 960. izašao sa time, imao je strašno velikih životnih problema do svoje smrti. Iz čiste, jednostavne i nepatvorene politike u onoj državi i u onom režimu nije bilo moguće dozvoliti da prva tiskara u Jugoslaviji bude u jednom mjestu koje, ja ću reći, nije bilo na strani partizana u Drugom svjetskom ratu. To je naprosto bilo nedopustivo. Da je tome tako, svjedoči nam sam Zvonimir Kulundžić kroz jedan od svojih zadnjih intervjua gdje kaže da se u njegovim knjigama raspravljalo na Saboru Socijalističke Republike Hrvatske i da je jedan sabornik rekao sljedeće,
citiram, nekad je Ante Pavelić zbunjivao narod sa rimskim ugovorima, danas Zvonimir Kulundžić zbunio je narod sa Kosinja. U tim okolnostima očekivati objektivnu, metodološki zasnovanu znanstveno istraživanje bez upletanja politike je iluzija. Naravno, došla je moderna Hrvatska, izborena u Domovinskom ratu i teško je sad, gdje je sad danas problem? Teško je u glavama starijih znanstvenika koji podučavaju svoje studente desetljećima kako je prva tiskara i prva naša knjiga otisnuta recimo u Veneciji, očekivati da će oni sad pri kraju svoga radnog vijeka promijeniti paradigmu. Zašto? Pa oni to uče cijeli život tako svoje studente. Pa ne mogu sad pred kraj radnog vijeka pričati drugačije. Zašto? Jer i njihovi profesori su njih, pa i njihovi njih. I tako dolazimo do projekta ili geneze nastanka teze o Veneciji. Vrlo kratko. Prepisivali su se i razgovarali u svojim privatnim pismima bjeloruski jezičar Bobrovski i slovenski jezičar Jernej Kopitar. To ćete bilo gdje na internetu pročitati i usuglasili se, i Kopitar je to prihvatio, 1820. da je naša prva tiskana knjiga otisnuta u Veneciji, radi ljepote tiska, radi ovoga, onoga i tako dalje. I to već kao papike ponavljamo 200 godina bez jednog dokaza, jednog rada, jednog istraživanja, bilo koje... Pa tu nam je profesor, sveučilišni profesor Epatafta. Je li vama profesorima teško mijenjati povijesne paradigme, odnosno evo kao sveučilišni profesor, kako vi osobno pristupate nekim takvim ili sličnim tezama? Gledajte ovako, pa naše poslanje, znači fakulteti su ne samo nastavne, one su i znanstvene institucije i mi moramo nužno biti otvoreni novim istraživanjima. Znači naš posao jest i istraživački posao. Tako da promijeniti ponekad paradigmu nije lako, ali ako dokazi idu prema tome, onda je nužno prenijeti jer vi posredujete neku istinu. Dakle, vi morate neku istinu ili ne najnovije podatke o tome bar prenijeti studentima, usmjeriti ih na to, jer kao znanstveno-nastavne institucije, fakulteti i sveučilišta sa svojom organizacijom i usmjerenjem moraju pratiti inovativne, možemo reći, nove sadržaje i promjene neke pogleda, recimo nova metodologija, nužno nam nas tjera da neke stvari iznova progledamo, da neke stvari iznova vrednujemo, tako da nije uvijek lako, ali se mora. Ali uvijek se pojave evo i neki novi dokazi. Vi ste spomenuli ovaj glagoljski fragment u Sloveniji se pojavio 80-ih godina. 80-ih prošlog stoljeća, to i nije bilo tako davno. Nije tako davno, da, to je fantastična priča kako je on sačuvan u jednoj matičnoj knjizi, to je Pergamena, pa su ga koristili kao zaštitu te matične knjige Župe pod Brezije, tako su ga izvukli van, restaurirali, sačuvali, danas se čuva u Nadbiskupijskom arhivu u Ljubljani. Samo pola rečenice o Veneciji strašno je važno. To je ono što možemo pročitati na internetu i literaturi. A ono što novija povijesna istraživanja pokazuju, da je taj famozni Jernej Kopitar bio suradnik austrijskih tajnih službi i da je surađivao sa njima u privlačenju Srba Austro-Ugarskoj i prebacivanja na katoličku vjeru. Tu su se dogovorili koristiti jezičnu reformu i dogovor je bio pronaći jednoga laika koji je bio Vuk Stefanović Karadžić, vjerovali ili ne, kojem je Jernej Kopitar bio mentor. Dakle, to povijesna istraživanja danas govori, to znamo jer je to istraženo iz arhiva austrijskih. I taj Jernej Kopitar je doslovno su uzimali, da ne kažem krali, starije hrvatske rječnike i pretvarali hrvatske riječi u srpske, izdavali Karadžićeve rječnike. Kasnije Jernej Kopitar napisao gotovo kompletnu Karadžićevu jezičnu reformu i taj čovjek je negirao hrvatski jezik, Hrvate kao narod i tako dalje. To je čovjek koji je nama producirao tezu o Veneciji. Očekivati da je to objektivno i da je to znanstveno utemeljeno, pa to je priča za malu djecu. Da. Dobro, ovakvi slučajeva imamo mi u ranijoj povijesti, recimo problem hrvatskog glagoljaške baštine iz vremena katoličke obnove, dakle fra Rafael Levaković koji je pozvan u Rim da prilagodi hrvatski staroslavenski, odnosno hrvatski izričaj i da se tiskaju knjige koje su trebale služiti u privlačenju uniju s katoličkom crkom pravoslavnih. Tako da imamo kroz 17. 18. Svetu Dragutina Parčića u 19. stoljeću knjige glagoljaške koje se služive u Hrvatskoj, koje su rusificirane. Tek Dragutin Parčić u 19. stoljeću čisti
i vraća, možemo reći, izvornost hrvatskom tom staroslavenskom, možemo reći govoriti hrvatskom i glagoljaškom izričaju i svemu, jer jednostavno ponekad se i u ideološke ili u nekakve propagandne svrhe koristilo taj naš jezik koji je naša baština. Tako da evo recimo kad se gleda ta stara, to vrijeme 16., 17., 18. stoljeća, opet neću reći ideologiju imamo, nije ideologija, ali imamo jednu praktičnu razinu gdje je uništena jedna baština, to jest rusificirana, da bi se postigao nekakav cilj koji je služio, jel, tad, to vrijeme katoličke obnove za privlačenje pravoslavnih uniju. Trebalo je proći skoro tri stoljeća da Dragutin Parčić, vrsni i hrvatski poznavatelj staroslavenskog i glagoljice i jezičar, izvrstan to raščisti, vrati ono mjesto i onu čistoću koju je hrvatska staroslavenska osnoglagoljaška baština imala i u ovom, evo, i u ovom razdoblju kad je tiskan i ovaj misal. Mislili su neki, već nas neće biti, ni veselje svoje nisu znali kriti. Raselit nas triba, da nas manje ima, nisu tu ni bili, tad će reći svima. Nek tuđinu grizu, roda znati neće, bez jezika narod nema više sreće. Djeca roda povijest neće znati, potom svoj na svome neće biti Hrvati. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se lako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Mi smo tu odavna, svi moraju znati, to je naša zemlja. Kroz vremena gruba i kroz ljute boje, branili smo časno mi ognjišće svoje. Čuvaše nam pređi ovu rodnu grudu, nisu zbog slobode ginuli za ludu. A sad evo opet nova zora rudi, poslije dugi lita Hrvatska se budi. Tu na našoj zemlji naš se barjak vinje, crven, bijeli, plavi više se ne krije. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se lako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Mi smo tu odavna, svi moraju znati, to je naša zemlja. Kamenu tvrdom o tom slova pišu, od stoljeća sedmog tu Hrvati dišu.
Poštovani slušatelji, ovo je Kulturogram Hrvatskog katoličkog radija u kojemu danas govorimo o knjizi doktora znanosti Ivana Mancea Kosinjska tiskara, povijesna, informacijska i kartografska studija koja govori o tome da je upravo Kosinj mjesto tiskanja našega prvotiska iz 1483. godine. Knjiga će u petak u 18 sati biti predstavljena u Hrvatskom novinarskom domu u Zagrebu, a uz autora Ivana Mancea s nama je danas i recenzent knjige profesor Daniel Patafta. Evo, spominjali smo u prvom dijelu emisije neka nova istraživanja do kojih ste vi došli i po kojima ste zaključili da je Kosinj mjesto tiskanja našega prvotiska. Spominjalo se u medijima i vi ste spominjali u svojim intervjuima da ste istražili pomno kartografiju Kosinja. Što nam ona govori? Jer kao što vidim, analizirali ste 225 povijesnih karti ili karata od 15. do 19. stoljeća. Gdje ste ih pronašli? To je taj dio interdisciplinarnosti, odnosno informacijskih znanosti, zahvaljujući velikom radu na digitalizaciji knjižnične građe svih većih nacionalnih ili drugih samostalnih knjižnica, reći ću svijeta. Vi danas možete pristupiti građi za koju bi vam do prije 30 godina trebalo možda 5 ili 10 života. Druga kategorija, oni malo napredniji, informatički naprednije knjižnice, čak tu građu možete pretraživati po cjelovitom tekstu po pojmu pretraživanja. Znate li koliko to olakšava posao? Vi utipkate Kosinj, a on vama izbaci iz svih digitaliziranih materijala gdje se spominje Kosinj. Znači, to je nezamislivo bilo prije 20-ak, 30-ak, 40-ak godina. U tom kontekstu, naravno istražujući 16 godina konkretno neke elemente koji dolaze u ovoj knjizi, a svakako je kartografija jedan od njih, eto, došlo se do 225 povijesnih karti. Usporedimo li izuzetno važan atlas Mirka Markovića Descriptio Croatia, u kojoj je opisao Hrvatsku od prve pojave na kartama do kraja 19. stoljeća, kao što ja opisujem Kosinj od prve pojave na kartama do kraja 19. stoljeća, koji atlas ili knjiga je izašla 1993. Predgovor je napisao, uvijek to govorim, tadašnji predsjednik države dr. Franjo Tuđman. Onda znate koja je razina te važnosti te knjige je tada bila, i to je vrhunski atlas. On opisuje cijelu Hrvatsku kroz 160 povijesnih karti i nešto planova i veduta. Ja opisujem Kosinj kroz 225. Ne znam osobno za rad i istraživanje koje s tolikim količinom povijesnih karti opisuje neko mjesto, državu, regiju, otok, što god hoćete, neko geografsko područje. Ta brojnost samo govori da je stvarno se Kosinj jako puno pojavljivao na povijesnim kartama. U prvom redu renesansnih mletačkih kartografa u 16. stoljeću, i onda ta pojavnost kroz stoljeća opada, kako Lika potpada pod Osmanlije, kako se gubi taj značaj te prve tiskare i tako dalje. Čak sam i u jednom radu tih mletačkih kartografa pronašao, jer je on digitaliziran pa se to moglo tako uspjeti pronaći, pronašao gdje se oni naslanjaju na hrvatske glagoljske knjige kojih kao govore da je jako puno napravljeno i odštampano radom hrvatskih glagoljaša, tako ću reći, točno u ono vrijeme kada Kosinj počinju prikazivati intenzivno na kartama. To je neposredni pokazatelj. Naravno, ne može se kroz to dokazivati tiskara, ali zato imamo cijeli niz drugih argumenata u ovoj knjizi kroz koje se tiskara može dokazivati. Jedan od njih su slijepi otisci. Slijepi otisci se nalaze u našem misalu po zakonu Rimskog dvora. Vi kažete da su one rad Kosinjanina Ambroza Kacitića od plemena Kolunića. Tko je bio taj čovjek? Ambros Kacitić od plemena Kolunića, autohtoni Kosinjan, rođen u kosinskom zaselku Dubovik. Znači, negdje ćete pročitati čak Dubrovnik. Nevjerojatno je koliko jedno slovo može promijeniti i pomaknuti stotina. I prepisivači su nekada tako bili umorni. Tako je. Znači, Dubovik je mjesto koje se nalazi danas u zaselku, oko zaselka Vukelić u Donjem Kosinju. To vam je od Kosinskog mosta prema Donjem Kosinju kilometar i pol. Eto, tu negdje se rodio Ambros Kacitić. Vrhunski intelektualac, reći ću ovako, i matematičar, da bi mogao
ovo napraviti s lijepim otiscima što je napravio, đakon, kasnije svećenik, pred kraj života učitelj popova glagoljaša, javni bilježnik, čovjek je pisao glagoljicom, da bi bio javni bilježnik mora znati i latinicu i latinski, mora znati dijelove pravne službe, pa je možda je uvjetno rečeno i pravnik u tom dijelu. Znači čovjek je pisao bosančicom, vrhunski stručnjak koji je napravio revoluciju tim slijepim otiscima, jer znamo u našoj prvoj tiskanoj knjizi ne stoji gdje je otisnuta, stoji samo datum kada je dovršena, 22. veljače 1483. On je znao da je prvi, svakako. Koliko je jak argument današnjih nekih znanstvenika da je, eto, slučajno ne stoji unutra mjesto i majstori tiskari, toliko je jak argument da s nekim razlogom, odnosno namjerno, to nije stavljeno unutra. Pa je vjerojatno iz tog razloga, znajući da je prvi, on želio ipak u sebi ostaviti neki trag, pa je to napravio, eto, kroz slijepe otiske u našoj prvoj tiskanoj knjizi. Profesore Patafta, koji bi bili razlozi, recimo, da se ne stavi mjesto tiskanja jedne tako važne knjige u to vrijeme? Koji bi bili da se ne stavi. Da. Pa, umiti, pa se mi sada mučimo nekoliko stoljeća. Ne, evo, baš ovo što kolega kaže, zašto je važna i kartografija, ja bih još dodao uz kartografiju i putopise. Dobro, možda ih u to vrijeme toliko nemamo, imamo neki bilježak ili nešto, jer ono što kod nas često imamo pogled na određene prostore, određena područja iz perspektive sad ili možda nešto malo kasnije, to jest ranije, ali zaboraviti, gledati što je bilo područje, dakle, gdje se nalazi Kosin, dakle, mi imamo te neke krajeve koje nazivamo relativno pasivnim krajevima Hrvatske, dakle, Banovina, Kordun, Lika, u srednjem vijeku, to je sve samo ne pasivni dio Hrvatske, možemo reći najdinamičniji dio Hrvatske. Tako da, mi možemo gledajući taj kulturološki razvoj, koncentraciju broja župa, govori da je to naseljeno područje, pokazujući neke druge poveznice koje nam govore o redovničkim zajednicama, crkvenim institucijama, plemičkim nekakvim institucijama, pokazuju da je to jedan od najdinamičnijih, najživljih dijelova Hrvatske. Bakar, Senj. Dakle, više toga ide iz te perspektive u prilog tome, nego što ide protiv toga. Mi možda previše idemo iz perspektive što je to danas, zaboravljajući što je to bilo onda. I kad vidimo neka mjesta koja su onda bila mjesta cvatuća, mjesta visoke kulture, urbani centri ili centri sa jednom visokom stupnjem urbaniteta, sad su to, neću reći beznačajna sela, ali sela koja ništa puno ne znače. Tako da više ćemo naći, gledajući u povijest, razloga za nego razloga protiv. A onda ako je nešto na takvoj razini, ako imamo toliku koncentraciju crkvenih institucija, veliki broj župa, različitih plemičkih, odnosno feudalnih institucija, to vam govori da je to izrazito razvijeno područje. I da takvom području je itekako moguće i materijalno doći do nečega što je možda najskuplje u cijelom tom postupku tiskanja bilo, a to su slova. Jer sama konstrukcija za tisak nije bila problematična, najskuplja su bila slova. Tako da, gledajući neku logiku, imamo više toga za, nego što imamo više toga protiv. Ali s druge strane, zašto bi se recimo moglo reći protiv toga? Pa jednako tako, evo, kao što možete vidjeti u knjizi kolege Mancija, možemo naći jednako tako i mnoge druge, da tako kažem, elemente, već i protiv ovih svih drugih ovih gradova koji se navode. Zašto bi bilo tamo? Zašto, recimo, ajde, Venecija se uvijek uzima najlakše staviti u Veneciju zbog njene snage, razvijenosti, kontinuiteta. Jer je Venecija do 18. stoljeća praktički ima kontinuitet, bez obzira na svoje uspone i padove. Kosinj propada praktički sa Osmanlijama 400 godina prije. Pa je onda lakše reći ne, nego da. A Venecija uvijek ima tu tradiciju, jel? Tako, ali opet možemo gledati iz druge strane da zašto bi bila Izola? Zašto bi bio Kopar, zašto bi bio Roč? Je li bio logici toliki problem ta slova iz Venecije dovesti u Hrvatsku? Najmanje. Tomislav Veronić, urednik, pozdravljam dragog prijatelja, urednik ove knjige, na predstavljanju u Kosinju to jako dobro upriličio, pa je rekao nešto ovako, ja ću parafrazirati. Ovu našu prvu tiskanu knjigu su mogli otisnuti samo Hrvati.
Zato što su hrvatskim jezikom govorili samo Hrvati. Glagoljicom su pisali samo Hrvati. Ta slova nisu postojala. Majstori koji su odljevali punce su vrlo vjerojatno mletački majstori. Ali opet su tamo morali biti Hrvati koji su im morali nacrtati, pokazati i prikazati kako će izliti kalup, kako će se na kraju ta slova izliti itd. Slagar toga je opet mogao biti samo Hrvat. Zašto? Jer je po uzoru na Nova komisal koji je imao pred sobom morao, zamislite sad, stranicu po stranicu, slovo po slovo slagati onu matricu, ali zrcalno, obrnuto. Znači s desna na lijevo i obrnuto da bi na tisku dobio na kraju otisnuto onako kako treba. Pa ko je to mogao napraviti osim Hrvata? I zašto mi sebi uzimamo i uporno, ili nam neko drugi uzima, tu razinu kulture i pismenosti, evropsku razinu koju smo mi izvan svake sumnje imali, kako Daniel govori, u to vrijeme kad se to radilo. I upravo na tim prostorima Bužana, Bočača, Gatske, Like, hoćete Dalmacije, pa to su udarna hrvatska mjesta što se tiče hrvatske kulture u to vrijeme. Da, i mi ovdje, evo što baš to što je kolega baš istaknuo, mi imamo jedan povijesni specifikum. Dakle, ovo je prva tiskana knjiga koja nije latinska i latiničnim slovima. Još treba će nekoliko stoljeća da se tako nešto dogodi. Dakle, i kad gledajući u tom kontekstu tog specifikuma, sve ovo što je naveo kolega, ove razloge, onda ovo jest nešto što je vrlo važno za hrvatski identitet i što se može reći da je čisto, tako ću reći, ovim modernim jezikom hrvatski proizvod u svakom pogledu. Pa onda gledajući ono tom logikom, mi možemo jednako tako i ovim drugim mjestima koja se spominju reći ne. Zašto bi tamo bilo? U ostalom, pogotovo kad uzimamo da postoje određeni krajevi i područja koja su cvala u određenim povijesnim razdobljima i koja su, možemo reći, u određenim povijesnim razdobljima nazadovala ili nestajala. Zato su recimo karte, putopis ili neki izvori jako važni. Imamo recimo za 17. 18. stoljeće jako dobar onaj putopis Evlije Čelebije koji putuje hrvatskim krajevima. Imate zanimljiv putopis ovoga Antuna Vrančića, strica Fausta Vrančića koji je diplomat, svećeni kardinal koji putuje i zapisuje, to je poznato, o putu od Budima do Drimpolja kao diplomat carevide. I onda kad gledate njegov opis Iloka, to je strašno kako Ilok izgleda u osmanskom razdoblju. On govori nekad cvatući vinogradski kraj, sad zapušten. Evo, dakle, koliko nam takve stvari mogu pomoći, onda je kartografija. Tako da moramo gledati određeni prostor u određenoj povijesnoj perspektivi i vremenu u kojem se nešto, o nečemu govorimo. Konkretno, u vrijeme kad stavljamo ovaj tisak, to je prostor, je cvatući prostor Hrvatskog kraljevstva. Danas je ono što mi gledamo pasivni prostor. U ono vrijeme ne. Apropo ovih teza o kojima govorimo, nemamo vremena, vrlo kratko, u knjizi je svaka teza obrađena ponaosob, toliko su neke klimave i znanstveno neutemeljene, poput teze u Modrušu. Uz veliko poštovanje dr. Valentinu Botancu koji je iznjedrio tu tezu, ona je, odgovorno tvrdim, metodološki i znanstveno pogrešno utemeljena. Znači, kompletna analiza je u knjizi i može se pročitati kako i zašto. Modruš nije teza, točka, to je antiteza. E sada kada smo kod znanstvenih teza, evo pri samom smo kraju emisije, knjiga je već predstavljena na nekoliko mjesta, nekoliko puta. Zanima me kako znanstvena zajednica reagira, ima li znanstvenog dijaloga, ima li ikakvih reakcija na ovo vaše znanstveno istraživanje? Pozitivnih, negativnih? Gledaju li vas čudno ovi koji teško mijenjaju paradigme? Da, negativnih reakcija prema meni osobno ne. Šutnje i ignoriranja jako puno da. Ovako. A jako puno pozitivnih reakcija. To vam je tako u životu. Znači, ja sam opet kao nekakav informatičar dao sebi truda, pa sam oko 4000 mailova iščačkao svih relevantnih institucija i znanstvenika u Republici Hrvatskoj i svi su dobili mailom informaciju da je ova knjiga izašla i kratko o čemu se u knjizi radi. Detaljno mogu na webu knjige onda detaljnije pročitati i naručiti knjigu i tako dalje. Znači, nenametljivo, samo sam želio da informacija dođe. Znači, kroatisti, kroatolozi, povjesničari, glagoljaši, akademici i da ne nabram sad institucije i crkvene i državne i tako dalje.
recimo, neki ljudi iz Zadra gdje sam ja neuspješno pokušavao dovršiti studij informacijskih znanosti kroz temu Kosinja, to je jedan još stepenica na tom trnovitom putu do ovog doktorata, nisu našli za shodno niti javiti se s jednom rečenicom čestitam. A znamo se osobno, na ti smo. Dok eto neki nepoznati znanstvenici iz sveučilišta u Rijeci, u Osijeku, u Dubrovniku, ljudi su odgovarali na mail, čestitam kolega Mance, ovo je jako važno, svakako ću naručiti knjigu. Ljudi kupuju knjige, stvarno kupuju. Ja sam prezadovoljan općenito reakcijama i znanstvene javnosti i prosječnih ljudi i tako dalje. Evo, profesore Patafta, za kraj, knjiga je dakle po svim znanstvenim kriterijima znanstveno utemeljena. Donosi li ona tu tezu da je to Kosinj sigurno ili otvara neku mogućnost onoga što ste vi na početku rekli, dijaloga ili nekog drugačijeg pogleda? Evo ovako, ono što je kolega stavio kao svoju hipotezu pa i dokazao, to jest, evo kroz sve ovo što je on rekao i što sam ja pročitao i naravno što je komisija ocijenila, evo možete vidjeti i na stranici koju kolega uređuje i mišljenje komisije, dakle koja je bila u komisiji obrane doktorskog rada, da je kolega dokazao da je Kosinj to mjesto. Međutim, ono što evo on malo spominje, šutnja ne vodi ničem dobro, dakle vodi kuloarskim pričama koje nisu dobre. Dakle, uvijek su se ideje bistrile u otvorenoj raspravi. Nekada žešće, nekada blaže, ali ako ima neko za reč, idemo bistriti ideje, idemo iznositi dokaze. Znači, tu se mora izlaziti, to je znanost. Znanost je otvoren, ona treba obogatiti znanje, opće znanje o nečemu. Dakle, zato sve što ide znanstveno mora biti predstavljeno javnosti. Javnost, naravno, pogotovo znanstvena, mora o tome reći i svoje mišljenje i za i protiv, ali utemeljeno. Evo, vjerujem da smo zainteresirali barem jedan dio naših slušatelja, među njima vjerujem ima i dio znanstvene javnosti. Za vašu knjigu spominjali ste stranicu, dakle kosinj.www.kosinj.com i dapače, uvijek za kvalitetnu, jasnu i otvorenu metodološki utemeljenu znanstvenu raspravu, vrlo rado, jer tako samo možemo izbrusiti. Nije ovo zacrtano, utemeljeno, jedino mjena stalna jest, dapače u znanosti se sve treba propitivati, zašto ne i ovo istraživanje kao i svako drugo, ali idemo s argumentima i dokazima. Zvonimira Kulundžića su, ne znam uopće koji termin iskoristi, što su čovjeku napravili, ne nudeći nikakvu alternativu. Tako ne. Ja predlažem sljedeće. S bilo kime, bilo gdje, u bilo kojem aranžmanu, vi iznesite svoje argumente, recimo za Roč, ja ću iznad svoje za Kosinj, potom se kritički vi osvrnite na Kosinj, a ja ću se kritički na Roč. Pa ćemo ispeglati i dobiti nekakve možda nove i bolje rezultate. Evo, hvala vam lijepa za danas. One koji su u Zagrebu pozivamo da u petak u 18 sati dođu u Hrvatsko novinarsko društvo u Zagrebu gdje će biti predstavljena knjiga. Tamo će biti i autor Ivan Mance i moj drugi današnji gost, profesor Daniel Patafta, i još netko će govoriti o knjizi. Govorit će doktor znanosti Milan Bošnjak, to je lektor knjige, autohtoni Kosinjan i jako dobro upućen u kolega koji jako dobro upućen u cijelu temu, i naravno kosinski župnik velečasni Pero Jurčević, kojim se zahvaljujem, puno ga pozdravljam, on me prati na svakom predstavljanju i vrlo važan je komponenta cijelog ovog našeg promicanja i predstavljanja ove knjige. Ja vam za danas zahvaljujem, vjerujem puno smo tema otvorili, da će biti prilike i za neki novi susret. Hvala. Svakako, hvala vam. Hvala vam puno na pozivu, pozdravljam vaše slušatelje i ponavljam, posebno mi je zadovoljstvo bilo biti u ovoj emisiji danas. Hvala vam lijepa, a vama dragi slušatelji hvala na pozornosti. Današnji kulturogram tonski je snimio Martin Justin, uredila i vodila Katarina Varenica. Svako vam dobro i do slušanja. Umjetnici su sustvaratelji svijeta. Kako je teško biti sam. Biti ili ne biti. Kako je teško biti sam. To je pitanje. I biti star. Lazda je jedan dar s neba. A biti mlad. Kulturogram. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.